Podsjetit ću opet na niz svojih izjava gdje sam upravo to tražio javno, da sjedem. Međutim, Pantovčak upravo traži nekakve razloge. Jer to je samo još jedna potvrda da je Pantovčak našao poligon da bi se razračunavao sa Vladom Republike Hrvatske. Dakle, ovdje je vojska samo jedan poligon za Milanovića, za mene nije. To je najbolje pokazuje i cijela Vlada sa podržavanjem proračuna, isto tako uskoro i DPR-a i svega onoga što ulažemo, ako niz godina ne ulaganja u Hrvatsku vojsku. Politizirate li vi Hrvatsku vojsku? Naravno da ne, nastojim u svakom trenutku vojsku odmaknuti. Ja sam ministar koji će završiti svoj mandat ovdje, kako sam rekao, i za mene treba doći neko ko će i dalje nastaviti ulaganje, modernizaciju, da se nikad više ne dogodi situacija kao što je bilo 20 godina ne ulaganja.